mlađe juniore, Periša za mladost, Žinić za Ukru, Dubaj za Agan, Uljanić za Maksimus Porećini, Haliček za Ukru. Ovdje favorit Luka Dubajć, juniorski prvak Hrvatske, ima 11 iz prijave. Druga serija proskoka, donaka prve od 6 skupina. Čuvina ovdje preskače i preuzima vodstvo. Uspješan start, odlično je startao tamo Loris Uljanić, čini se, ali Dubajić je ovdje to sada pojačao i prestigao. Dubajić prvi tamo na 11.09, to je njegov rezultat sezone, pričekat ćemo evo i službeno, a imamo i drugu skupinu, završeno je koplje, molimo Lovru i Paulu da pripreme medalje.